Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro, dobrodošli na kanal Bez dlake na glavi, moje ime je Filip Slipčević i dobrodošli u 98. epizodu ovog serijala. Euro je tu, htjeli, ne htjeli, ne znamo jer nismo imali referendum, ali euro je tu. I sad sve ono što su mnogi govorili u vezi eura, odnosno što će se to dogoditi kad taj euro dođe, se obistinilo. Naravno, sve te informacije koje su tad išle i koje su govorile u tom smjeru da definitivno nije ni pravo vrijeme, ako uopće pravo vrijeme uopće postoji za promjenu valute u euro, ali da ovo makar definitivno nije vrijeme za mijenjanje valute. To su tad mediji ignorirali, dapače, svi oni koji su to govorili, nekako ih se donekle smještalo u razno razne koševe, kao što su to nekad bili onaj antivakserski, pa putinofilski i tako dalje. Ovdje su također to najčešće prema medijima makar radili i govorili zadrti ljudi koji ne razumiju sve te blagodati koje dolaze upravo ulaskom u euro. To što su se neki tek interesirali po pitanju toga što se dogodilo onim državama koje su uvele euro, primjerice naša susjedna Slovenija, imate naslove koji već godinama govore kako je sve instantno poskupilo, s tim da su oni ušli u euro kada nije bila divljajuća inflacija u cijeloj Europskoj uniji i nije bilo toliko raznih neizvjesnosti, uključujući i rat, energetsku krizu, možda potencijalnu krizu koja je vezana za nestašicu hrane itd. I bez obzira na to i tad su imali problem. I sad su svi šokirani. Premijer je šokiran, svi iz vlade su šokirani, ne mogu vjerovati da se dogodilo ono što se dogodilo u svakoj državi koja je implementirala euro. Moja tetka je živjela u Kelnu. Ona je komentirala kada se marka mijenjala u euro, kako je čak u nekim artiklima tek zamijenjeno DM, odnosno Deutschmark, sa eurom. Dakle, umjesto konverzije napola, neke su cijene ostale iste, dakle čak i u Njemačkoj se to dogodilo. Ipak, radi se o Njemačkoj, vjerujem da njihovi građani, obzirom na da otprilike 4 puta bolja primanja, ipak lakše se mogu nositi, odnosno su se mogli nositi sa tim. No to nije slučaj sa Hrvatskom i sad su svi šokirani. I zapravo ljuti i kivni, pogotovo vlada, koja je sad svoje oružje, figurativno rečeno, usmjerila prema trgovcima i svima onima koji su zaokružili cijene. Do te mjere da je održana i sjednica vlade gdje, evo kako ovdje fino piše, Plenković trgovcima šalje gomilu inspekcija. Vlada, vratite cijene na 31.12. Ja sam mislio da mi živimo u tržišnoj ekonomiji, dakle onoj ekonomiji kojoj je upravo Hrvatska dok je bila u sklopu Jugoslavije težila. Ja sam mislio da je nevjerojatno da se država smije petljat u cijene. To bi se već trebalo nekako samo na tržištu regulirati, tako su makar govorili da kapitalizam funkcionira. Malo je zeznuta ta premisa obzirom da kapitalizam isključivo funkcionira vođen i motiviran profitom. To je danas vjerojatno jasnije nego ikad prije. Ali to očito više nije bitno, jer sad smo tu gdje jesmo. Sad ćemo poslušati jednu jako, jako kratku izjavu premijera Plenkovića upravo sa današnje sjednice, koja puno toga kaže, ali kao i masa stvari koje su se inače jako lako zavrtile i zapravo se odradio neki spin, to se vjerujem dogodilo i ovdje, ali evo, poslušajmo za početak. Nije smisao eura da se neko u energetskoj krizi, pritiscima inflacije, gdje država daje milijarde da bi svi skupa ostali na nogama, neopravdano bogati na račun građana. Poslušajmo još jednom. A nije smisao eura da se neko u energetskoj krizi, pritiscima inflacije, gdje država daje milijarde da bi svi skupa ostali na nogama. Kaže, pritisci inflacije gdje država daje milijarde da bi oni ostali na nogama. Problem je što ako upumpavate, ja ću ih kolokvijalno nazvati milijarde, u ekonomiju koja ne raste u istoj brzini poput tog novog novca koji je ušao u opticaj, događa se inflacija. Ako je ta razlika prevelika, doći će do hiperinflacije. Dakle, premijer je ovdje potvrdio da oni upumpavaju milijarde, jer kad bi postavili jedno jednostavno pitanje, dragi premijeru, odakle su te milijarde? On bi vrlo vjerojatno prebacio lopticu na Europsku centralnu banku, odnosno Europsku komisiju, na kraju krajeva na Europsku centralnu banku, koja printa sav taj bezvrijedni novac koji čini inflaciju.
I sad ovaj spin, ovaj vrući krompir koji vlada na čelu sa premijerom Plenkovićem želi baciti javnosti, je upravo nekako, ne, nismo mi krivi što smo kroz sve moguće debilane, kroz sve one, ja ću nazvat Santa Leda otprilike. Dakle, imali smo korona mjere, imali smo lockdownove, imali smo ne možete raditi, ali će vam država pokriti sve, opet pričamo o tim milijardama. Imali smo situaciju umjetno stvorenih kriza, ne jedne, nego svih koje su se dogodile, gdje su vladajući imali svoju aktivnu ulogu u njima. I kad zbrojite sve te skrivene stvari, ja ću ih evo ovdje staviti ispod vode, jedino ono što trenutno viri je zaokruživanje cijena. I sad bi sav neki bijes, ako postoji, ili ljutnja, ili što god, koja god emocija, bi trebala biti usmjerena prema trgovcima koji, ponavljam, u kapitalizmu koji je vođen profitom. Ja ovdje ne kritiziram čak kapitalizam, tek govorim crno na bijelo da je kapitalizam vođen profitom. Normalno je da će zaokružiti cijene. Ono što je problem je što je prije godinu dana otprilike ulje bilo 9 kuna, a do ulaska u euro, dakle prije eura, je već došlo gotovo na rub 20 kuna. I sad ako su oni rekli ok, neće biti 20 kuna nego lupam na pamet, sad će biti 3 eura, odnosno neke 22-3 kune će biti ovo, onda bi vlada rekla evo kako su bezobrazno poskupili ulje sa naših 20 na 22 kune. Gdje oni sad pokušavaju, jer narod nažalost brzo zaboravlja, pokušavaju sve ono što su oni napravili da bi dovelo do ove situacije, nekako žele baciti pod tepih. Nemojte misliti da pravdam pohlepu pojedinih sigurno poduzetnika ili firmi generalno koje na bezobrazan način moguće dižu cijenu, ali moramo reći ono što je istinito. Oni imaju potpuno pravo na to. I ova prijetnja što je bila sad, kako će inspekcije češljati, dakle nakon silovanja koje je trajalo 3 godine, generalnog silovanja cijelog naroda, nakon što su mnoge bacili na rub, iako su bacali upravo te milijarde koje su potakle inflaciju, oni sad prebacuju, kad kažem oni mislim vladajući, prebacuju svu težinu odgovornosti i krivice na trgovce. Ponavljam, ne branim ih, ali imaju pravo na to. Imaju potpuno pravo na to. S druge strane, kako je moguće, a ovdje ne znam jel euro ima veze s tim ili ne, Ljubo Jurčić koji je nedavno izjavljivao kako se treba, ne znam, sarma spremat ili zimnica pripremat, nebitno, on je ekonomist koji je rekao morat ćemo prosit novac iz Europske unije da se pokrijemo. Je li to taj prosperitet? Je li to ta sigurnost valute? Iako ta sigurnost pada na onom prvom testu jer je pola Europske unije u teškoj inflaciji, a vrlo vjerojatno i recesiji. Je li to ta stabilnost gdje smo mi jedna od članica tog najelitnijeg saveza, a morat ćemo nekog prositi, dakle u Uniji gdje bi svi trebali biti jednopravni, gdje bi svi trebali biti jednaki, kako je premijer i rekao da jesmo ulaskom u Schengen, ja se slažem da smo u nekim stvarima jednaki, valuta, nemamo granica više, ali u standardu nismo baš jednaki. A očito ni u generalnoj ekonomiji ili gospodarstvu cijele države, jer ako ćemo morat prositi novac od Unije, čiji smo integralni dio, kakva je to Unija? A joj da, to je ona Unija koja na prvi neki loš mig, na prvo neko ne toj Uniji, automatski sprema paket sankcija za vas. Da li je to onaj paket sankcija koji su slali primjerice Rusiji, pa koji se vratio na način da je rublja nikad jača, a s druge strane vidimo inflaciju i što se događa u Europi? Jesu li to te vrijednosti možda zbog kojih se, evo konkretno, i sve te novostečene milijarde koje također uzrokuju inflaciju prebacuju konkretno u Ukrajinu? Mogli bi ići do sutra, dragi ljudi, ali ovdje ćemo stat jer nema više ni smisla. Ono što je najzanimljivije iz ove cijele priče je pokušaj vladajućih da svu moguću krivicu na danas ekstra visoke istina cijene svega prebace tek na one krajnje koji su tek u velikoj čak mjeri žrtva ovog svega što se dogodilo. Ovdje ne mislim na velike lance, ovdje mislim na male i srednje poduzetnike koji se jako bore i koji su bili teško nagaženi kroz protekle 3 godine. Hvala vam što ste pratili ovu epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep vam pozdrav!